Gospođo predsjednice, zadnji sastanak Vijeća ministara je pokazao kako mjere koje je odredila Komisija nisu niti dostatne ni sredstvima ni obimom. Uz to, mjere koje bi pomogle proizvođačima određenih vrsta voća i povrća u vrijednosti od 125 milijuna eura su obustavljene zbog prevelikog broja zahtjeva. U ovakvim situacijama ključne su dvije stvari razrađene mjere i brza reakcija. U zajedničkom nam je interesu da svi zajedno što prije i što kvalitetnije riješimo nastalu situaciju, ali naglašavam uvažavajući međusobne specifičnosti. Hrvatska izvozi 1,3% poljoprivredno prehrambenih proizvoda na rusko tržište. Posebno smo zabrinuti zbog izvoza voća, ponajprije mandarina koji je višestruko porastao u zadnjih nekoliko godina. Unatoč tome, agrumi zasad nisu uključeni u shemu Komisije. Smatram da je nužno što prije reagirati na specifične zahtjeve svih država članica zbog egzistencije gospodarstvenika koja ovisi o pravovremenoj reakciji, ali i zbog činjenice da se poremećaji na tržištu jedne države članice prelijevaju na druge, čime uvećavaju njihove posljedice. Hvala. Tomasić képviselő asszonynak adom meg a hozzászólás lehetőségét. Képviselő asszony, öné a szó. Ruski odgovor na sankcije dolazi u obliku ove zabrane koja je vrlo bolna za europske proizvođače hrane. Mnogi će od njih vjerojatno postaviti pitanje je li Europskoj uniji bio potreban angažman oko Ukrajine